Poštovani kolege, ovo je moglo biti odlično izvješće jer su ljudi zbog visokih cijena energije motivirani tražiti energetski učinkovitija rješenja za svoje kuće i zgrade. Da se ovo izvješće fokusiralo na to, moglo je uz to postići i smanjenje stakleničkih plinova. No ovo izvješće brka prioritete i forsira isključivo smanjenje stakleničkih plinova i to do te mjere da na građane ne gleda kao na partnere, već kao na neprijatelje koje treba na nešto natjerati. Primjerice, umjesto da motiviramo mladi bračni par koji gradi novu kuću, ovo izvješće će sve subvencije usmjeriti na renoviranje. Recimo na baku koja živi sama na selu, ima mjesečna primanja 200 eura i grije se na drva jer ima svoju šumu. I nju želi natjerati da ugradi toplinsku pumpu i solarne panele. Je li to realno? Drugo, umjesto da potičemo svako poboljšanje, a ono uvijek ovisi o mogućnostima građana, ovo izvješće nameće samo najviše standarde koji su užasno skupi. Tako izvješće želi ukinuti poticaje na plinske bojlere od sljedeće godine i želi te bojlere potpuno ukinuti do 2040. kao da plinski bojler nije puno bolji od peći na ugljen. Uglavnom, ovo izvješće nerealno, skupo i neučinkovito. Puno je inovacija u ovom sektoru. Dajte ljudima znanje i oni će sami bolje od vas odabrati ono rješenje koje je u skladu s njihovim potrebama i mogućnostima. Naravno, ako želite zdravorazumska i realna rješenja, a ako želite ambiciozne zelene promašaje, onda glasajte za ovakav IPBD. Hvala vam lijepa.